Dragi učeniče, dobrodošao na virtualni sat hrvatskog jezika. Naša današnja tema jest hrvatski jezik u 20. i 21. stoljeću. Danas je s tobom virtualna učiteljica Ana. Pažljivo prati izlaganje i slijedi upute. Još jedanputa ću napomenuti, naš zajednički cilj jest upoznati razvoj hrvatskog jezika u 20. i 21. stoljeću. Da bismo to mogli, naš rad odvijat će se u 3 koraka. Prvo ćemo ponoviti i povezati sve ono što si naučio o počecima hrvatske pismenosti i razvoju hrvatskog jezika od 16. do 20. stoljeća. Uvijek je dobro ponoviti sve ono što znaš od ranije i povezati s onim što trenutačno učiš. Danas ćemo naučiti, znači i ponoviti, hrvatski jezik u 20. i 21. stoljeću. Pa krenimo s ponavljanjem. Otvori poveznicu u materijalima koje si dobio i u aktivnosti ponovi, poslušaj video izlaganje o počecima hrvatske pismenosti. Kad poslušaš video izlaganje, trebao bi odgovoriti na ova pitanja. Na kojim je pismima tekla hrvatska pismenost? Koji su najpoznatiji spomenici hrvatske pismenosti od prvih početaka do pojave tiska? Opiši Bašćansku ploču i objasni njezin značaj za razvoj hrvatske pismenosti. Te kako se zove prva hrvatska inkunabula. Za ovaj zadatak imaš 15 minuta. A u ostvarivanju zadatka pomoći će ti i ova lenta vremena na kojoj su istaknuti najznačajniji spomenici i dokumenti do 15. stoljeća. Zaustavi izlaganje. U drugom dijelu našeg ponavljanja ponovit ćeš hrvatski jezik od 16. do 20. stoljeća. Kada završiš s gledanjem video izlaganja i slušanjem video izlaganja, trebao bi odgovoriti na ova pitanja. Kako se razvijao hrvatski jezik u 16. stoljeću? Tko je autor i kako se zove prvi hrvatski rječnik? Tko je autor i kako se zove prva hrvatska gramatika? Opiši političku situaciju u kojoj je nastao ilirski pokret. Koje su programske težnje željeli ostvariti Ilirci? Opiši svojim riječima doprinos Ljudevita Gaja razvoju hrvatskog jezika. I u ovome dijelu pomoći će ti lenta vremena na koje su istaknuti najznačajniji dokumenti za razvoj hrvatskog jezika od 16. do 20. stoljeća. Za ovaj zadatak, za gledanje video izlaganja i ponavljanje imaš ukupno 20 minuta. Zaustavi izlaganje. Došli smo do onoga dijela u kojem trebamo naučiti nove sadržaje. Prvo ćemo se vratiti u 20. stoljeće. Što trebaš naučiti? Otvori svoj udžbenik i pronađi udžbeničku jedinicu hrvatski jezik u 20. i 21. stoljeću i upoznaj se prvo s tekstom. Pronađi naslov, podnaslov, međunaslove, pogledaj postoji li pomoćni vizualni sadržaj, osobito obrati pozornost na fotografije dokumenata, ako postoji neka mapa, tablica, ilustracija. Nakon pregleda udžbeničke jedinice, potraži odgovore na ova pitanja. Koji su zaključci Novosadskog dogovora? Zbog čega je postojala mogućnost da Hrvati ostanu bez svoga jezika? Objasni svojim riječima što su Hrvati Novosadskim dogovorom umalo izgubili, a što im je vraćeno deklaracijom. Što su zahtijevali potpisnici deklaracije, te koji je značaj Londonca. Za ovaj zadatak imaš 5 minuta. Zaustavi izlaganje. U zaoštrenoj političkoj situaciji 50. godina 20. stoljeća naziv hrvatski jezik postupno nestaje iz uporabe i zamjenjuje se nazivom hrvatsko-srpski jezik
ili hrvatski ili srpski jezik. Novosadski dogovor sastavljen je 1954. godine, a temeljio se na pogrešnim pretpostavkama da su Hrvati i Srbi jedan narod i da trebaju imati jedan jedinstveni književni jezik. Dokument donosi 10 zaključaka o jeziku, a ističe se da je jezik Srba, Hrvata i Crnogoraca jedan jezik i da je uvijek u službenoj uporabi potrebno istaknuti oba njegova sastavna dijela. Nadalje se zaključuje da su oba pisma, latinica i ćirilica, ravnopravna, zato treba nastojati da i Srbi i Hrvati podjednako nauče oba pisma, što će se postići u prvom redu školskom nastavom. Oba izgovora, ekavski i ekavski, također su u svemu ravnopravna. Dogovorena je i izrada zajedničkog pravopisa. Deklaracija o nazivu i položaju hrvatskog književnog jezika objavljena je u novinama Telegram 1967. godine. Nastala je kao odraz nezadovoljstva Novosadskim dogovorom, kojim se hrvatski jezik nazivao srpsko-hrvatskim, a potpisalo je 18 znanstvenih i kulturnih ustanova u Republici Hrvatskoj. Potpisnici su deklaracije zahtijevali da se Ustavom utvrdi jednakost i ravnopravnost 4 književnih jezika: slovenskoga, hrvatskoga, srpskoga i makedonskoga, ističući kako je neotuđivo pravo svakog naroda da svoj jezik naziva vlastitim imenom. Potpisnici su deklaracije željeli osigurati dosljednu primjenu hrvatskog književnog jezika u školama, novinstvu, javnom i političkom životu, na radiju i televiziji, kad se god radi o hrvatskom stanovništvu, te da službenici, nastavnici i javni radnici, bez obzira otkuda potjecali, službeno upotrebljavaju književni jezik sredine u kojoj djeluju. Objavljivanje teksta deklaracije izazvalo je oštru reakciju vlasti, a mnogi njezini potpisnici bili su onemogućivani u svom radu. Jezikoslovci Stjepan Babić, Božidar Finka i Milan Moguš objavljuju 1971. godine hrvatski pravopis, popularno nazvan Londonac, koji je politički zabranjen, no 1972. godine izišao je u Londonu. Na kraju pravopisa autori zaključuju: nadamo se da je ovim pravopisom postavljena čvrsta osnovica hrvatske pravopisne norme, koja se u bitnome više neće mijenjati, što će svima nama kojima je hrvatski materinski jezik ili ga prihvaćamo kao svoj književni jezik omogućiti da odsad imamo ustaljen pravopis. I evo nas u 21. stoljeću. Naš je zajednički cilj upoznati se s normativnim priručnicima, a normativni su priručnici pravopis, gramatika, rječnik i pravopisni savjetnik. Pa idemo prvo na pravopis. Što propisuje pravopis? On propisuje način na koji se grafički znakovi, slova, interpunkcija upotrebljavaju za pisanje jezika. U osnovnim se školama upotrebljava hrvatski pravopis Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje prema preporuci Ministarstva znanosti i obrazovanja. To je ovaj veliki bijeli pravopis u sredini. Od normativnih priručnika spomenut ćemo gramatiku, rječnik i jezični savjetnik. Gramatika propisuje temeljne zakonitosti funkcioniranja jezika. Rječnik sadrži popis riječi, izraza i imena protumačenih opisnim značenjem. Jezični savjetnik preporučuje koje su jezične jedinice u govoru i pismu pravilne, a koje nisu s gledišta standardno jezične norme.
Dragi učeniče, dobro zapamti ovaj dio izlaganja. Hrvatski jezik ima bogatu povijest, razvijao se, mijenjao i izgrađivao tijekom prošlosti da bi postao jedna od temeljnih nacionalnih vrijednosti i važna sastavnica hrvatskoga nacionalnog identiteta. Od 2013. godine hrvatski je jezik 24. službeni jezik Europske unije. Sada, kada znaš razvoj hrvatskoga jezika od početaka pismenosti do danas, razmisli je li taj put bio lak i zašto trebamo učiti hrvatski standardni književni jezik. Na kraju ćemo i ponoviti. Odgovori na ova pitanja. Koji su zaključci Novosadskog dogovora? Zbog čega je postojala mogućnost da Hrvati ostanu bez svoga jezika? Što su zahtijevali potpisnici deklaracije? Koji je značaj Londonca? I koje normativne priručnike poznaješ? Za ponavljanje imaš 5 minuta. Zaustavi izlaganje. Na kraju imaš jedan zadatak. Prati lentu vremena koju ću ti pokazati na sljedeća 2 slajda i svojim riječima opiši i ispričaj što znaš o zaslužnim ljudima i najznačajnijim spomenicima i dokumentima u razvoju hrvatskog jezika od početaka pismenosti do danas. Ovo je prvi dio lente, a ovo je drugi dio lente. Za ovaj zadatak imaš 5 minuta. Dragi učeniče, nadam se da nije bilo teško. Do nekog novog virtualnog druženja, mašem ti na pozdrav i zapamti, sve možeš naučiti, ništa nije jače